Dobar dan, medenjaci! Danas idemo u potragu za vulkanima. Tragat ćemo za odgovorima na neka teška pitanja. Promatrat ćemo vulkane sa svih strana. Vidjet ćemo gdje skrivaju svoj vještičji kotao, a nakratko ćemo obići neke planete sunčevog sustava da provjerimo njihovu vulkansku situaciju. Krenimo od samog početka. Znate li što je starije? Vulkani ili dinosauri? Vulkani su puno stariji. Oni su tu gotovo od samog nastanka Zemlje i stari su oko 4 milijarde godina. Dok su dinosauri vladali Zemljom, Zemlja je bila cjelovit superkontinent koji zovemo Pangea. Pangea je sadržavala gotovo sve kopno koje danas postoji, a tijekom milijuna godina dijelila se na kontinente koje imamo danas. A kako bi se uzavrela Zemlja i rashladila bez vulkana? Zamislite kada je nama vruće i znojimo se. Isti je slučaj sa Zemljom, osim što se ona još i žari, dimi, cvrči, pišti, ječi, buči i ta sva njena vrelina izlazi kroz vulkane. Što je to u stvari vulkan? To je otvor u zemljinoj površini kroz koji mogu izaći plinovi i magma. Kada magma izađe na površinu zove se lava. Kako su nastali vulkani? Kao što smo već naučili, zemljina kora je razlomljena na ploče. Ploče su složene poput dijelova slagalice, ali između ploča postoje razmaci. Ispod tanke zemljine kore nalazi se rastaljeno stijenje koje zovemo magma. Tektonske ploče plutaju na magmi, a tamo gdje su ploče razmaknute pojavljuju se vulkani, jer na tim mjestima magma može najlakše izaći na površinu. Osim pukotina u zemlji, magma može proći kroz zemljinu koru koja je dovoljno tanka da ju magma probije. Takvo se mjesto zove hotspot. Jako puno takvih mjesta ima na otočju Havaji. Mogli bismo reći da je naša Zemlja poput naranče. Izvana ima koru, a iznutra je gnjeckava i tekuća. Kako su vulkani dobili svoju vatrenu moć? U prošlosti su ljudi mislili da vulkanima vladaju nadprirodne sile koje im daju njihovu silinu. Rimljani su vjerovali da bog vatre i kovača Vulkan ispod planine ima kovačnicu, a kada kuje oružje i oruđe, na sve strane izlazi dim i lete vatrene iskre. Danas znamo da bog Vulkan ne živi ispod zemljine kore, nego da se tamo nalazi magma i plinovi koji stvaraju sile koje zatim uzrokuju erupciju. Gdje se sve nalaze vulkani? Vulkani se nalaze posvuda na zemlji. Jako puno ih ima i u takozvanom Tihooceanskom vatrenom prstenu. Ne, nije to prsten od vatre, nego područje u obliku prstena načečkano vulkanima. Vulkani postoje čak i na Antarktici, južnom zemljinom polu koji je stalno prekriven ledom. Još više vulkana ima ispod morske površine. Kada erumpiraju ispod mora, stvaraju novo morsko dno. Vulkana ima i na drugim planetima našeg sunčevog sustava. Na Marsu se nalazi Olympus Mons, koji je visok 22 km i najveći je vulkanski div u našoj galaksiji. Ima ih mnogo i na Jupiterovom mjesecu Io,
a najvulkanskiji od svih planeta je Venera. Ona je blistava kraljevina vulkana na kojoj ih ima čak 85.000. Koliko ima vulkana na Zemlji? Ima ih oko 1500 aktivnih, što znači da erumpiraju ili će erumpirati u bliskoj budućnosti. Kako izgledaju vulkani? Olympus Mons na Marsu i Mauna Loa na Havajima su vulkani u obliku štita. To znači da su ovi vulkani široki i kada erumpiraju, lava se sporo spušta niz padine vulkana i tako ih povisuje i proširuje. Ovo je vulkan Haleakala na Havajima. Mauna Loa se također nalazi na Havajima. Svaki je otok Havajskog otočja nastao tako što su podmorski vulkani milijunima godina erumpirali i tako su se taložili slojevi lave koji su na kraju provirili iznad površine mora i izrasli u otoke. I danas u blizini postojećih havajskih otoka postoje podmorski vulkani. Jedan od njih je Loihi, koji će za 100.000 godina postati otok. Neki vulkani imaju oblik stožca, kao na primjer Etna u Italiji i Bromo u Indoneziji. Postoji još jedna vrsta vrlo opasnih vulkana. Oni se sastoje od više slojeva lave i pepela, a takvi su na primjer Fuji u Japanu, Sveta Helena u Sjedinjenim Američkim Državama i Vezuv u Italiji. Neki vulkani se svrstavaju u supervulkane zbog toga što su u prošlosti erumpirali jako silovito, a uslijed erupcije su nastale kaldere kao što je Yellowstone kaldera i Kilota. Kaldera je nastala urušavanjem vrha vulkana i budući da sliči kotlu neke vještice, po njemu je i dobila ime. Neke su kaldere ispunjene vodom, a neke nisu. Ovo je kaldera Vezuva. Medenjaci učenjaci, kako vam se čine vulkani? Dok razmišljate o tome kako ćete postati vulkanolozi, mogli bismo malo i ponoviti što smo danas naučili. Evo pitanja. Tko je stariji? Vulkani ili dinosauri? Vulkani su puno stariji i postoje gotovo od samog nastanka Zemlje, što znači da izbacuju svoj užareni sadržaj već nekoliko milijardi godina. Zašto se Zemljine ploče pomiču? Zemljine ploče se pomiču zato što plutaju na užarenoj magmi. Kako se zove planet, naš najbliži susjed, na kojemu ima čak 85.000 vulkana? Venera. Kaldera je otvor u vulkanu i dobila je ime po spravama za istraživanje Tete Valice Modre Galice i Tete Dine da Vinkovci, Teta Blaženom loncu ili možda Vještićem kotlu. Pa naravno, Vještićem kotlu. Hvala vam na pozornosti, medenjaci. U sljedećem videu pogledajte kako će naše stemičarke Valica Modra Galica i Dina da Vinkovci napraviti mini vulkan. Šaljem vam najvulkanskije pozdrave!